naravno pod vodstvom onih na čelu hrvatske vlade koji su imali imaginacije i snage da to privedu kraju na način koji je doista jedinstveno uzvišen. Svima koji su zajedno s nama podržavali živom ovu poruku mira i obnavljeni njezinu snagu, dugujemo trajnu zahvalnost. Jer nije uvijek bilo kao što je danas. Zato posebno zahvalnost dugujemo onima koji su u vremenima i momentima kad su poruke druge vrste, poruke protiv mira i pomirenja, bivale glasnije i snažnije, nalazili u sebi moralne snage i odgovornosti da stanu u obranu svega onoga što ovaj pozdrav sam po sebi i u našem društveno-političkom kontekstu znači i simbolizira. Hrvata u Srbiji, svi ste već mogli primijetiti, je i više nego kolegijalan. Protekla godina obilježila je također mnogo toga, od potpisivanja sporazuma o suradnji do prijateljskih nogometnih utakmica. I odnos naš mogao bi biti još bolji. Još jednom pozivu da danas kao predsjednik hrvatske vlade mogu biti sa vama na Badnjak i to ovom blagdanskom ozračju koje predstavlja toplinu i duh zajedništva. Božićna poruka mira i solidarnosti posebno je važna u današnjem vremenu kada je cijeli svijet opterećen brojnim velikim sukobima, velikim krizama i još većim izazovima za našu sigurnost, stabilnost, gospodarstvo, socijalnu situaciju i uopće funkcioniranje svijeta po ovakvim zahtjevnim okolnostima. Stoga je naš današnji susret prigoda da osnažimo međusobno razumijevanje i poštovanje, da potičemo toleranciju i uzajamno uvažavanje. U srcu je svakog društva, pa i hrvatskog društva, bogatstvo različitosti. A pravoslavni Božić pruža nam priliku da slavimo i cijenimo tu raznolikost. I na pokrajinskoj razini. Ta tema biće jedna od ključnih tema nakon ovih izbora u Srbiji, a tijekom ove godine nakon izbora u Hrvatskoj, koju moramo otvoreno staviti na stol i riješiti. Mi smo naš odnos strukturirali i riješili na kvalitetan i odgovarajući način. Danas moramo pristupiti tome da je položaj Hrvata u Srbiji dođe barem na približno jednaku razinu kao što je to položaj Srba u Hrvatskoj. Sve napretka između Hrvatske i Srbije, vjerujem da svako od nas to želi i smatra da je to dobro. A da ćemo mi kao zemlja koja je realizirala sve svoje strateške nacionalne ciljeve, međunarodno se osnažila, pozicionirala, provodeći politiku modernog suverenizma i koja sa veseljem uvažava položaj i potiče snaženih nacionalnih manjina u Hrvatskoj, učiniti sve da nam sve naše nacionalne manjine pomogu u jačanju položaja Hrvata u zemljama u kojima su oni nacionalna manjina. Stoga u ime vlade želim svim vjernicima i vjernicama pravoslavnu vjeroispovijesti sretan Božić, želim vam sve najbolje u 2024. godini da ovaj najradosniji kršćanski blagdan provedete u miru, u veselju, u krugu vaših obitelji i vaših najmilijih. Mir Božji, Hristos se radi. Ove godine dodjeljujemo naše godišnje nagrade i molim dragom Regovićem, našu potpredsjednicu